Mi slavimo Boga koji je svog groba Muhammeda pozvao u najljepše doba. Jedne ljetne noći na nebesa gori, da s njim ko sa svojim miljenikom zbori. Te mu barek noći, noći odabrane, bio je u dvoru žene, u Mihane. Klanio je i dugo molio se Bogu, da uništi mržnju i posije slovu, među zavađenu braću i plemena, od Iraka pa sve doli do Jemena. Da arapski narod kao jedna duša njegovu nauku i zapovjed sluša. Da trijevi korov po bijelu svijetu propovjeda islam, našu vjeru svetu. Koja čovječanstvo kao sunce grije i božansku ljubav među ljude sije. Misleći o Bogu, diveć se ljepoti, prirode zemaljske i njene ljepoti, pred kojom najveći veleumi stoje i ko djeca glede u šarene boje, i on stoji, gleda, pa povikne. Bože, tvoju sveumjetnost ko pojmiti može? Da dalje razmišlja, u nikab se zavi, dok Hazreti Džibril pred njim se pojavi. I svećenim glasom ovako mu veli: Muhammede, tebi pokazati želi sve moći svoga sveumjeća djela, do kojih ti mašta nije doletjela. Ti ćeš vidjet što još nitko vidio nije. Ti ćeš vidjet što se iza perde krije. S Džebrailom halas bora šekelam, refref dođe, pred njim naziva salam. Uzeca svjetskoga odnese, dosigre tu. Show.